sjednite u položaj za meditaciju i vrh jezika stavite na gornji dio usne šupljine, na nepce. Zatim usmjerite svu svoju pažnju na stopala i samo ih opustite. Jednostavno im naredite da se opuste. Zatim svu svoju pažnju usmjerite na listove i potkoljenice i jednostavno ih opustite. Poopustite nadkoljenice, butine, i onda opustite stražnicu. Provjerite jeste li dobro sjeli, ako morate popraviti poziciju sjedenja napravite to sada. I onda kad ste se namjestili, pošaljite malo zahvalnosti svoje stražnici što vas tako čvrsto, stabilno, udobno drži na mjestu. Pa opustite trbušne mišiće, trbušnu šupljinu i dopustite svim unutrašnjim organima da se pretvore u u kašu. I onda se malo nasmijite jetrom. Pa opustite donji dio leđa. Opustite prsi. Pa gornji dio leđa. Pa opustite ramena. Kod ramena je uvijek dobro malo zastat, pogledat kako su ramena, ima li u njima kakve napetosti, ako ih možete spustiti još pola centimetra niže, to bi bilo fantastično. Ako ne, napravite najbolje što možete. Pa opustite grlo, vilicu, zube samo nježno priljubite jedne od druge. Nemojte stiskati vilicu, pa opustite usne, obraze, opustite oči. Pogledajte ima li oko očiju, kakve napetosti. Ako ima, jednostavno dopustite svojim kapcima da malo čvršće nalegnu na ovih donji dio očiju. Nešto kao kad spuštate roletu. Ako je uspjelo super, a ako ne, napravite najbolje što možete. I onda opustite obrve, pa čelo, pa tijeme. I onda malo omekšajte cijelo lice i na rubove usana nabacite mali osmijeh. Zatim osvijestite glavu kao jedinstvenu cijelinu i cijelu je opustite. Pa cijeli godnji dio tijela od struka prema gore osvijestite kao jedinstvenu cijelinu i samo ga opustite. I onda za kraj cijelo tijelo obavite balonom svoje svjesnosti, osvijestite ga kao jedinstvenu cijelinu i samo ga opustite. I nastavite malo pratiti svoj dah. primijetite da nakon izdaha imate 2 do 3 sekunde pauze prije sljedećeg udaha. Pa kad dođe taj trenutak nakon izdaha, malo u njega sjednite, malo se odmorite. Nemojte pokušavati produžiti ovu pauzu, nemojte pokušavati ni skratiti. Šta god da se desi, dobro je došlo. Jednostavno nakon svakog izdaha, malo se odmorite. i onda zamislite da se nalazite na beskonačnoj platformi platforma svijetli svjetlo plavom bojom nebeski plavom bojom i nema joj kraja okrećete se oko sebe i promatrate ali sve što vidite je samo svjetlo plava svjetleća platforma koja ide u beskraj i samo tek negdje tamo u točki nedogleda negdje u daljini beskonačno uočavate plavu crtu horizonta u svim smjerovima podjednako. A sve se to nalazi unutar potpuno praznog prostora koji je duboko, duboko tamno plave boje, nešto kao sumrak. Okrećete se u svim smjerovima i doista primjećujete da je sve što postoji samo nebo duboko plave boje i beskonačna svjetlo plava svjetleća platforma koja se jednostavno ne vidi kraja. U svim smjerovima jedino što vidite je tanka plava linija horizonta. I onda odjedno, nigdje jako, jako, jako daleko, beskonačno daleko, uočavate malu, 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 malu točkicu svjetla kako treperiji. I dok je promatrate, primjećujete da ona lagano raste. Pa onda još malo raste. I uskoro postaje veličine zrna graška. I sad već možete razaznat da je to kristalna kugla koju ne možete procijeniti ni veličinu ni udaljenost sva perspektiva je jednostavno izgubljena u ovom trenutku međutim ta malo zrno kristalnog graška i raste i raste i sada je već veličine pa jedne prosječne lopte i da ta kugla ide točno prema vama i kako se kotrlja prema vama primjećujete potmulu tutnjavu, nešto kao grmljavine u daljini koja je prati. I sad ono što je bilo veličine lopte je od jednom veličine kuće. I dalje se kotrlja prema nama. A potmula tutnjavina koja ju je prati je sve jača i jača. Uskoro je kugla velika poput najveće građevine koju ste ikad vidjeli, ali i dalje ne možete procijeniti ni koliko je velikan, ni koliko se daleko od vas nalazi. Samo vidite da ide prema vama i ona potmula tutnjava koja je prati je sve glasnija i glasnija i glasnija. I uskoro je kugla velika poput najveće planine koju ste ikada vidjeli. I sad već lagano u toj kristalnoj sferi, u toj kristalnoj kugli koja se kotrlja prema vama, razaznajete svoj odraz. A ona i dalje dolazi i dolazi i sve je veća i sve je bliže. I dalje ne možete razaznat ni koliko je daleko, ni koliko je velika. Ali ona tutnjava, ona gnjavina koja je prati je sve glasnija i glasnija. I dolazi još bliže i sada je veličine mjeseca. Ogromna je. Shvaćate da je ne možete pobjeći, i onda se jednostavno prepustite. Ostanete na mjestu, tutnjava se, pojačava, pojačava, kugla je sve bliže i bliže i sve je veća i onda prođe preko vas i odjednom se nađete unutra. A unutar kugle se nalazi svjetlucava, kristalna gusta tekućina koja se kotrlja skupa sa kuglom kako se kugla kotrlja. I vi se kotrljate skupa s kuglom. A ona potmula tutnjavina je već malo, malo tiša unutra. I neka nepoznata sila vas nježno i lagano vuče prema sredini. I vi bez ikakvog napora vrlo ugodno lebdite unutar te svjetucave kristalne guste tekućine koja se nalazi unutar ove sfere, ove kugle. I kako se približavate centru nježno i lagano. Takova tutnjava se čuje sve tiše i tiše i tiše. I dolazite do centra kugle i tu je sad potpuno mirno i potpuno tiho i dalje se kotrljate skupa s kuglom i ta svjetlucava, kristalna, srebrnka, gusta tekućina je i dalje oko vas. I odjedan put začujete Tihi, ali vrlo, vrlo, vrlo visoki ton, vrlo visoke frekvencije koji se pojačava i pojačava i pojačava i postaje sve viši i sve jači i sve viši i sve jači i gusta kasta tekućina unutar kugle vibrira frekvencijom tog visokog, visokog piskutavog zvuka koji i dalje postaje sve jači i sve jači i sve viši i sve jači i sve oko vas vibrira dok u jednom trenutku se tekućina ne zaledi. I vi ste zaleđeni skupa s njom, nalazite se u centru kugle, ali i dalje onaj piskutavi visoki ton je sve jači i sve jači i sve viši i sve jači i sve jači i u jednom trenutku kugla se rasprsne na milijarde i milijarde, na bezbroj malih komadića koji plutaju oko vas, a vi nekako među njima lebdite lagano kao duh. Vrlo ugodno, vrlo nježno. Promatrate bezbroj milijarde i milijarde sitnih kristalića poput komadića stakla koji se vrte oko vas, lagano svjetlucaju i onda počinjete shvaćat da svaki od tih kristalića, svaki od tih fragmenata, svaka ta krhotina smrskanog ogledala ili smrskanog kristala sadržava sliku, sadržava odraz. I u početku vam se čini da je to samo vaš trenutni odraz, a onda počinjete shvaćat da se u nekim od tih kristala nalazi odraz vaših prošlih života i vaše prošlosti i vaše budućnosti i vaših paralelnih inkarnacija. I u nekima ste čovjek, u nekima niste. U nekima ste jednostavno u nekom drugom povijesnom periodu prepoznajete sebe premda možda ne ličite na sebe kako se vidite u ogledalu danas ali taj lik kojeg vidite unutra koji je u nekakvoj uniformi ili u nekakvoj tradicionalnoj odjeći starog Egipta ili starog Rima vam je nekako poznat. I ta njegova slika sa sobom nosi i informaciju, i emociju, i iskustvo. I shvaćate da su to vaši paralelni životi, vaše paralelne inkarnacije s kojima ste povezani, i u nekim od tih kristala se vidite kao biće koje se uopće ne možete prepoznat. U nekim od tih kristala očito se odražava vaš paralelni život na nekom drugom planetu. I svaki od tih kristala sadržava ne samo odraz tog vašeg života, nego jednako tako sadržava i odraz susjednih kristala. Tako da zapravo svaki kristalić u sebi sadržava cjelokupnu sliku Cijele sfere smrskane u milijardu kristalića kako se hvataju jedan drugog, ali svaki od njih ima i emociju, i informaciju, i iskustvo. I sve si to ti. Postaje jasno da si sve to ti. I sa svakim udahom upijaš, apsorbiraš informacije i iskustva iz tih paralelnih života, prošlih i budućih na ovom i na drugim planetima, u obliku raznih bića, raznih tijela. I sa svakim udahom uzimaš ta iskustva i sa svakim izdahom svoju trenutnu okolinu u kojoj se sad nalaziš puniš sa svom istinskom autentičnom vibracijom i sad napravite jedan dubok udah I sad se drži pusti da se kristaliziraju sve te informacije iz svih tih paralelnih života i onda ih ispusti van napuni svoje okruženje sa svojom totalnom autentičnošću i onda ponovno i sve te informacije, sva ta iskustva, iz svih vremena i sa svih mjesta i uff, to pustim da izađu van i još ćemo samo jednom uff, sve što je ostalo zadržat, dopusti da se kristalizira unutar nas, da osjetimo svoje cjelovito biće i uff, napuni svoju okolinu sa svojom istinskom autentičnom vibracijom. I na neki način ovaj te proces istovremeno i osnažuje i čini samopouzdanim na nekakav nenametljiv način. Činite hrabrim, ali ne jedan tihi način. Jednostavno osjećaš u dubini duše svoju snagu, svoju moć, I kako si pokupio sve informacije i si svih kristalića i odraza koji su lebdili oko tebe, oni lagano bijede. Oni kao da se tope, oni lagano nestaju. I ti nježno, polagano odlučiš se spustiti natrag na svoju svjetleću, svjetloplavu platformu I jednom kada si je dotaknuo, još samo jednom udahni svoje autentično biće. Osjeti svoju istinsku moć, osjeti svoju potpunu autentičnost i sa zadnjim izdahom platforma se lagano blijedi, lagano se gasi, nebo, tamno, tamno, plave boje, lagano ide prema crnom. I sada pusti pipke svojih osjetila natragu, vanjski svijet. Malo se sjeti gdje si. Osjeti mirise, osjeti nekakav dodir. Možda majice u tijelo, Možda ruku. I onda kad si spreman u svom tempu, protrljaš malo ruke, staviš ih na oči i otvoriš ih poput prozora. Nama ste. Ako ste tijekom ove vizualizacije imali neko zanimljivo iskustvo, slobodno ga podijelite u komentaru.